Dobrodošli u novi video. U novom videu ćemo se malo zakoračiti u temu voćarstva, odnosno na jednom praktičnom primjerku ćemo pokazati rezanje nektarine. Moram napomenuti odmah da je ovo rezanje nektarine, odnosno proces rezbe za početnike, tako da svak koji ima 1, 2, 5 stabala kući može orezati svoju nektarinu. Svim ljudima koji imaju stabla, odnosno koji imaju voćke, preporučio bi da nauče orezivati svoje voćke iz razloga da ne dođete u situaciju da vam neki nadri stručnjaci, odnosno nadri agronomi, nadri orezivači, tako ćemo i nazvati, i počnu prodavati neku priču kao da orezivanje voća nuklearna fizika i riješit ćemo staru dilemu o prekraćivanju grana. Znači, da li se mlade grane prekraćuju ili ne. Po nekoj stručnoj literaturi u mediteranskoj klimi u kojoj se nalazimo mi, znači mlade rodne grane se ne prekraćuju, a u kontinentalnoj se prekraćuju na 2/3. U tome slučaju ovu bi granu trebalo otkinuti ovdje da smo u kontinentalnoj klimi. Ali pošto smo mi u mediteranskoj klimi, ova grana kao i sve rodne grane ostaće cijele. Pred nama imamo jedno mlado stablo nektarine i na njemu ćemo pokazati osnovne tehnike rezidbe nektarine. Ovdje sve ovo što kažemo za rezbu nektarine možemo primijeniti na bresku, jer su nektarina i breska iz iste porodice. Rezidba nektarine, kao i rezidba breskve i kao rezidba ostalog voća, je jako jednostavna, a prije toga moramo usvojiti neka osnovna znanja, odnosno taj sami proces rezidbe možemo podijeliti u više faza. Prva faza rezidba nektarine je ta, ja uvijek volim krenuti od identifikacije grana koje su suhe. U ovom slučaju nemamo ni jednu suhu granu, odnosno imamo ovu jednu koju ćemo otkinuti. Dakle, kao što smo već spomenuli, prvi korak je pregled stabla i uklanjanje suhih grana. Ukoliko vaša nektarina nema suhih grana, prelazimo na sljedeći korak. Sljedeći korak je taj da pregledamo, odnosno da odlučimo koje su nam nosive grane, odnosno na osnovu kojih ćemo grana formirati naše stablo. Znači, na ovom primjeru imamo jednu nosivu granu, ovo će nam biti druga, ovo će nam biti treća nosiva grana koja je prilično visoka i jaka, kasnije ćemo nešto raditi s njom, i ovo je četvrta grana koje će nam biti nosive. Sljedeća grana, znači isti slučaj, imamo jednu granu koja ima par sitnih grana koje ćemo izrezati. Dakle, ovo je ta naša rodna grana, a ova grana koja nije dovoljno razvijena ide na 2 pupa i ona će biti njena zamjena. Dakle, sljedeće sezone ova grana će nam narasti, a ovu granu režemo ovdje. Znači, već smo rekli da će ova grana biti naša osnova, a ovo su dobro razvijene grane koje neke moramo skratiti. Počet ćemo prvo od ove, znači ovo je grana koja ide vani. Prikazat ćemo ovako. Znači, vidimo da su to dvije podjednako razvijene grane, tako da ćemo ovu granu otkinuti. Naravno, kida se na 2 pupa. Zašto to radimo? Tako da bi sljedeće sezone, kad nam ova grana naraste, ovu ćemo granu otkinuti ovdje. Dakle, sljedeće sezone ova grana koju smo ostavili 2 pupa će narasti, a ova grana koja će nam biti dvogodišnja se reže ovdje, tako da ćemo se vratiti jedan dio unazad. Ovdje vidimo da imamo jednu sitnu granu koja nije dovoljno razvijena, tako da ćemo je otkinuti na 2 pupa. Sljedeći slučaj koji imamo znači 4 podjednako razvijene grane. Znači, već smo rekli da će ovo biti ta naša glavna grana, a od ove 3 grane ostavit ćemo ovu granu koja ide prema vani, a ove dvije ćemo skratiti na 2 pupa, tako da sljedeće sezone možemo nešto očekivati od njih. Sljedeća grana koju režemo je ova ovdje glavna grana. Radimo je naravno po istom principu. Ove slabo razvijene grane skraćujemo na 2 pupa. Ovu ćemo ukloniti skroz. Sljedeću vidimo da imamo ovdje nešto malo grančice koja će nam naravno smetiti. To ćemo skloniti. Ova grana nije dobro razvijena, skratit ćemo je na 2 pupa. Sljedeći slučaj imamo ovdje 4 podjednako razvijene grane. Već smo napomenuli da ova grana ide prema unutra, tako da nam neće smetati. Nju ćemo ostaviti. Ovu granu režemo na 2 pupa, ovu granu također režemo na 2 pupa. Ovu malu koja nije dobro razvijena ćemo izrezati skroz. Tako da bi sljedeće sezone imamo ove dvije grane
koje će narasti, od koje ćemo dovući, koja će nam biti glavna, a ovu granu koja će biti ovogodišnja i ovu koju smo ostavili ove godine da nam budu rodne režemo. Također s druge strane vidite imamo jednu ovu granu koja će nam biti glavna, imamo ovu koju ćemo ostaviti na 2 pupa, to je u stvari naša zamjenska grana. Ove dvije male grane ćemo također ostaviti na 2 pupa, možda nam budu sljedeće sezone valjali, ovu ćemo skratiti skroz. Dakle, u principu radimo neku cik-cak rezidbu, recimo ovu smo granu riješili tako što će ostati 3 grane ove sezone koje će doći na rod. Svaka od tih grana ima zamjenu, recimo za ovu granu, ovo je ovdje mala zamjenska, ova ovdje grana dogodine imat će zamjensku ili ovu, a ova grana koja ide prema vani imat će zamjensku sljedeću granu. Preostalo nam još da riješimo ovu najveću i najjaču granu, tako da ćemo to uraditi na sljedeći način. Ovdje imamo jednu malu granu, ostavit ćemo na 2 pupa, ovu ćemo malu ovdje skratiti. Ova nam slučaj ovdje ne treba. Ostavit ćemo ovu malu, da ona bude neka u perspektivi rodna grana. Sljedeća grana je ova, da ima jedan ovdje suhi vrh koji ćemo kloniti. Ovu ćemo granu ostaviti na 2 pupa, ovu ćemo granu također ostaviti na 2 pupa, ovu ćemo granu isto ostaviti na 2 pupa. Tako da ove smo 3 grane ostavili kao zamjenske za sljedeće sezone, pa koja bude najbolja ćemo ostaviti, a ova će nam ove sezone biti rodna, a ove 3 su zamjenske. I još nam je ostala naša najveća i najjača grana, koju ćemo naravno uraditi po svim pravilima struke. Ova grana bi se trebala prekratiti ovdje, pošto debla, nektarine i breskve jako brzo stare, tako da to trebamo izbjeći. Međutim, pošto je svako orezivanje voća individualna stvar, to ćemo raditi na sljedeći način. Uradit ćemo tako što ovaj pup skinemo ovdje. To je ta naša najjača grana. U principu ja nemam srca da je izražem skroz ovdje, kao što bi to trebao uraditi, ali ćemo to uraditi na sljedeći način. Vidite da ovdje imamo 3 grane koje su poprilično podjednako razvijene. Pošto je ova grana i ova relativno blizu, ovu ćemo granu izraziti na 2 pupa, odnosno ovdje. Sljedeći slučaj, imamo također ovdje 2 grane koje su podjednako razvijene i koje su blizu, tako da ćemo i sljedeću granu izraziti na 2 pupa. Ova grana nam je u osnovu također režemo na 2 pupa, tako da ćemo ostaviti prostor dogodine da odlučimo koja će nam biti glavna grana. Dakle, od ove 3 grane koje su bile podjednako razvijene, 2 smo ostavili za sljedeću sezonu da budu rodne, a ove sezone ostavljamo ovu granu. Dakle, još jednom napominjem, po svim pravilima ovu granu bi trebalo izrezati ovdje. Međutim, uvijek ima ono međutim, mi to nećemo raditi, mi ćemo to uraditi na sljedeći način. Ovu ćemo granu prerezati ovdje. Dakle, ovu granu prerezujemo gore pre vrhu i skidamo je. Dakle, prerezali smo je na vrhu. Zašto? Zato što ćemo ostaviti ovu granu koja ide prema vani, da nam bude naša rodna grana. Ovu ćemo ostaviti na neku zamjenu i ovu ćemo također ostaviti na neku zamjenu. I za kraj ćemo pogledati kako izgleda naše orezano stablo nektarine i objasnit ćemo granu po granu šta smo radili. Dakle, prva naša grana će biti ova. Također ostavili smo na ovoj glavnoj grani, ostavili smo 4 rodne grane, 1, 2, 3 i 4. Također za te rodne grane ostavili smo zamjena, prva zamjena, druga zamjena, treća zamjena i četvrta zamjena. Dakle, sljedeće sezone, kada ova grana ispane, odnosno kad se oreže, imat će svoju zamjensku granu. Također, ove 2 grane sljedeće sezone ispadaju, a od ove 2 će i naslijediti u njihovoj zamjeni. Također, sljedeća grana je ova koja je pred nama, dakle ovo nam je glavna grana, ima 1 rodnu granu, 2 rodne grane i 3 rodne grane. Također ima svoje zamjene koje smo ostavili na 2 pupa, znači 1, 2, 3. Također sljedeće sezone kad se ova grana oreže ovdje, ova grana će izrasti na sljedeću tu rodnu granu. Također kad se ova grana sljedeće sezone oreže, ova grana će naslijediti. Isto tako se i za ovu granu koja ima ove 2, odnosno 3 pupa iz koje će izrasti grane i koje će naslijediti ovu granu. I za sami centar isto smo rekli da imamo
jednu rodnu granu za ovu sezonu, 2 rodne grane i 3 rodne grane i ovu 4. rodnu granu koja će dati neki rod. Također svaka od ovih grana ima svoju zamjenu, znači za ovu granu kad se sljedeće sezone izreže ovdje ima zamjenu u vidu sljedeće grane, a ako ta grana ne bude dovoljno dobra, ostavili smo 2 rezervna pupa pa ćemo doučiti koja će biti zamjena. Također ovdje na ovu rodnu granu imamo ovu zamjensku granu, a ovo će nam recimo biti naše debo sa ovom rodnom granom i njenom zamjenom preko puta za sljedeću sezonu. Poslije procesa orezivanja, grane koje su ispod obavezno sklonite od stabla i to bi bilo to za ovaj video.